Lijep pozdrav svima, dobrodošli u novo video izdanje Smartphone Hrvatske, ja sam Toni. Danas za vas unboxam iPhone 8 Plus. To što su ove jeseni sve oči uprte u onaj treći iPhone koji stiže, iPhone X, ne iPhone X, ne vole da ga tako zovu, koji stiže sa nekim strateškim zakašnjenjem od skoro mjesec i pol dana. To ne znači da iPhone 8 i iPhone 8 Plus kojeg ovdje imamo nisu zanimljivi. Moj testni primjerak, iPhone 8 Plus, stiže mi iz ponude HG Spota, ti ga možete nabaviti vi, što se krije u predanom pakiranju, te moje nekakve prve dojmove, doznajte u nastavku. Pa da krenemo. Ovdje imamo, dakle, ova čini mi se nekakav zlačani iPhone 8 Plus. Designed by Apple in California, tu su papirići, naljepnice, klasika šta sve Apple daje. Evo ga, iPhone-če, osjeti težine, ima ga komad, osjećam tu težinicu, da ga ogulimo. Vidi me, vidi, stvarno me iznenadio težinom, vjerojatno to do toga stakla koje se sada pojavilo na njemu. Koja je ovo točna boja, moram vidjeti, jer ovo neki, ček ovako, gold, zovu ga gold. Idemo ga uključiti, dakle izgleda u principu praktički identično iPhone 7 Plus od lani, s tim što su sad leđa staklena, meni se čini da malo drugačije izgleda ta oko dual kamere na leđima. Idemo ga uključiti. Da nam zapjeva, ako u njemu šta ima struje, a ima naravno. S obzirom da je ovo demo unit, dakle za ovakve svrhe, unutra nema lightning slušalica, pa njih neću moći sprobati, nažalost. Ovo je oni klasični USB na lightning kabel za sinkronizaciju. Punjenje, standardni punjač. iPhone 8 Plus kao i iPhone 8 ove godine trebao bi podržavati i brzo punjenje, kao i bežično punjenje, i isprobat ću to sa punjačima koje ja tu imam od konkurentskih uređaja, pa ćemo vidjeti koliko brzo se puni i kako funkcionira to bežično punjenje. Imamo sada mi na brzinu postaviti uređaj, pa da ne bi vi to sad sve gledali, ja ću ovo sad malo ubrzati da ne buljite u mene kako tražim gdje piše Hrvatska. Da su vam specifikacije iPhone 8 Plus poznate, opet je to riječ o 5.5-inčnom smartfonu. Ovdje sad dolazimo i do postavke True Tone prikaza, to je dakle jedna novost koja se pojavljuje na zaslonu iPhone 8 Plus, po čemu bi se on trebao razlikovati od zaslona lanjskog iPhone 7 Plus. Dakle, ovisno o tome kako je osvjetljenje u prostoriji, odnosno ambijentu, on podešava prikaz na zaslonu, dakle mijenja boju, kontrast i svjetlinu i što sve ne. Ostavit ćemo to uključenim. Znamo kako funkcionira, dakle, tipka. Dakle, jačina pritiska, to je opet ona osjetljiva na jačinu pritiska, kao što je i sam zaslon. Ja sam zadovoljan tu sa dvojkom. Evo ga, klik, klik, kliki. Dakle, to je onako nekakva sredina. Idemo dalje, izvrti način prikaza. Uvećano ili umanjeno. Nisam još toliko slijep. Evo ga, spreman za rad. Sljedećih nekoliko dana bavit ću se ovim macanom. Kontrolni centar izmijenjeni. No, to je većina vas već i onako vidjela. Kamere, straga 2 12 megapiksele kamere. I one nove šeme sa portretom, gdje možemo mijenjati kvalitetu osvjetljenja, odnosno vrstu osvjetljenja, pa ću se definitivno poigrati i tim. Dakle, straga su te dvije 12 megapikselne kamere, a sprijeda bi ponovno trebala biti ona 7 megapikselna FaceTime kamera, pa ćemo vidjeti kako funkcionira i ona. Imam još uvijek tu kod sebe Note 8,
pa ćemo pokušati usporediti te dvije dual kamere koja nudi više. Vjerujem da su obje fantastične i ne očekujem tu nekakve velike razlike, osim u tim trikovima koje podržavaju jedan i drugi. Ovaj nudi onaj nekakav live focus, a ovi ovdje na iPhone 8 Plus nude te šeme sa kontrolom i naknadnim podešavanjem svjetla pozadinskoga, što je također cool. Ako još niste nabavili svoj primjerak iPhone 8 ili iPhone 8 Plus, svakako savjetujem da ih potražite u HG Spotu. Tamo ćete onaj osnovni model iPhone 8 sa 64 GB interne memorije pronaći po cijeni od 6659 kuna, dok ćete iPhone 8 Plus u Space Gray varijanti sa 64 GB interne memorije pronaći po cijeni od 7589 kuna. Naravno, u igri su i skuplje verzije sa 256 GB, pa ako vas to veseli, naručite i takvu varijantu od njih. Ja ću se sljedećih nekoliko dana poigrati njime, usporediti ga malo s uređajima koje imam tu dostupno na stolu, a sva vaša pitanja dobrodošla su u komentarima ispod. Eto, toliko za danas, podijelite ovaj video s drugima, kliknite taj gumb like, pretplatite se na Smartphone Hrvatska YouTube kanala ako još niste, vidimo se uskoro, aj bok!